U nazočnosti koprivničkog gradonačelnika Zvonimira Mršića, voditelja centra studija Koprivnica Bože Matića i ravnatelja Pučkog otvorenog učilišta Koprivnica obilježen je početak nove akademske godine Zagrebačkog ekonomskog fakulteta u Koprivnici. Osim puno uspjeha tijekom studiranja, prisutnima je zaželjeno i da što prije započnu vlastitu poslovnu karijeru. I ako se slažete da je znanje moć, i ako se slažete sa ovom mudrom izrekom Seneke, kad je rekao, ako znaš kamo ideš, svaki put ćete tamo odvesti, onda sam siguran da ćete vi, da vi znate zašto ste ovdje, da ćete vrlo brzo, uspješno, uz pomoć profesora sa iz Zagreba ostvariti ovaj posao. Profesori koji predaju u potpunosti se mogu posvetiti studentima jer nisu opterećeni ostalim obvezama koje ih prate dok su u Zagrebu, što Koprivnicu čini jednim od najboljih gradova za studiranje. Između ostaloga je naglasio koprivnički gradonačelnik. Ulazite doista u jedno najkreativnije doba svog života u kojem imate ogromnu slobodu ili najveću moguću slobodu koju ćete u životu imati. Imate ogromnu kreativnost i potencijal i ono što je jako važno, imate platformu za stjecanje izuzetno kvalitetnog znanja ili u ekonomiji, u Hrvatskoj i u ovom dijelu Europe, najkvalitetnijeg znanja iz ekonomije. Vi ste generacija koja će svoje obrazovanje provoditi i u Europskoj uniji, dakle potpuno je izvjesno ako se Evropska unija ne raspadne do tada. Osim što su detaljno upoznati sa sistemom Bolonje te općenito studijem i mogućnostima koje im se pružaju, studentima su na kraju upućene riječi ohrabrenja i podrške. Srednja škola je za vas. I to ste čuli. Nema više razrednice, nema više roditelja koji vas kontroliraju. Imate svoj indeks i s punom odgovornošću vi krećete na studij. Ova generacija koja će studiranje vjerovatno završiti unutar Europske unije naći će se na tržištu rada od 500 milijuna ljudi, što bi im trebala biti olakšavajuća okolnost.